Dobar vam večer, poštovani gledatelji, sretna vam nova godina. U 2024. Osjećani su šetali raspjevano i rasplesano. Veliki dio građana dočekao ju je na otvorenom uz živu glazbu, no ovoga puta bez organiziranog vatrometa. Drugi dio odlučio se za klubove, restorane ili svoje domove, no unatoč tome tvrđa je bila krcata, a za dobru atmosferu zaslužni su velikani hrvatskog rock'n'rolla Parni Valjak. Evo slavljeničkih detalja iz Osijeka. Ljude dobre volje i neću ne kraj sebe. Kad kažem da osjećam se bolje, spreman sam za pobjede. Baroknom tvrđom sinoć su odjekivali žestoki rock ritmovi. Već na prvih nekoliko taktova poznatih hitova, Parni Valjak rasplesao je prepuni trg Vatroslava Lisinskog u Osijeku. Jesen u meni, zastave ljubavna, samo su neke od pjesama koje su odjekivale s pozornice pod zvjezdanim nebom, jer kako bolje ušetati u novo poglavlje nego uz glazbu. U dobroj atmosferi vrijeme je proletilo brzo. S čašama u zraku svi okupljeni pozdravili su zadnje trenutke stare godine i raširenih ruku dočekali 2024. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sretna nova godina! Ovoga puta u Osijeku se slavilo bez organiziranog vatrometa, no unatoč tome on je svjetlio na svakom koraku. Novi početak s nestrpljenjem su svi jedva dočekali, a kako i priliči takvim trenucima, i ovaj je bio obilježen lijepim željama i nadom da će nam donijeti što više lijepih uspomena. Uistinu je prekrasno vidjeti ovoliki broj ljudi u našoj prekrasnoj i novoobnovljenoj tvrđi. S obzirom da smo ušli u 2024. godinu, vama i vašim obiteljima od srca želim sretnu i uspješnu 2024. godinu uz obilje zdravlja, sreće, ljubavi i mira. A prve minute nove godine obilježio i već tradicionalni valcer.
Nakon klasičnih melodija na pozornicu je ponovno stupio parni valjak, te slavlje zaokružio jednom od svojih najpoznatijih pjesama. Idemo osje! Ljubavne stihove zakoračili su tako Osječani u još jednu godinu, koja će, ako je suditi po slavlju u Tvrđi, biti zabavna, raspjevana i puna pozitivnih vibracija. Sada vas vodimo u Vukovar, gdje zabave jučer također nije nedostajalo. U novu je godinu Vukovarce uveo Matija Cvek, koji je pop i funk ritmovima zapalio Trg Republike Hrvatske. Mada na te ne mislim, barem tako svima govorim. Kao paukove mreže, riječi pletu za vjeru, s tobom opet sve je ko uborilo. Još ponekad te se sjetim, mada osjetim te ja, kako kliziš tu pod mojim prstima. Pričeš uvijek dio mene, isto što i zaljala sam ja. Rušila sam mostove od sna. Pjevalo se jučer u Vukovaru najpoznatije domaće pjesme. Klavijature, gitara, bubnjevi te Cvekov glas iskombiniran s pratećim ženskim vokalima začinili su kraj još jedne godine. Noćne smije, da se tijela mraku daju po starom dobrom običaju. Iako baš ne bi smijeli, ugodit ćemo potrebi. Požu domu pretovaru, zajedno u prekršaju. Protekla 2023. naučila nas je puno lekcija. Bila je ispunjena ponekad smijehom, ponekad suzama. No sve to postaje manje važno na kraju, jer pred nama su novi sati, minute i mjeseci. Imali smo lijepih trenutaka, imali smo manje lijepih, pamtimo samo lijepe. Idemo u 2024. godinu puni energije, puni pozitive. Ono što vam želimo u ime grada Vukovara, to je najbitnije, to je zdravlje, zatim zajedništvo, a sve ostalo kad imamo zdravlje i zajedništvo će doći samo od sebe. Uz vedre misli i dobru glazbu Vukovarci su ušli u 2024. Zabave nije nedostajalo, jer novogodišnji repertoar pjesama koji je za publiku pripremio Cvek imao je za svakoga ponešto. Bilo je tu popa, funka, roka, pa čak i repa, pa stoga ne čudi da je Trg Republike Hrvatske bio prepun publike. Jedan po jedan, tiho, tiše, nisam vas ni zva, ne dolazite više. Nek vam je sa srećom, ali meni je dosta. Ovaj tulum, bolestan je posta, to nije pisma o ključu mog života. Ja želim higher ground, svaki dan, po vas dan. Više me niko neće, doli spušta tu debilne špreke, ne želim se upuštat. Svima šaljem poljevce i ljubav, jer ljubav je grub, ovog zatvorena kruga i radost u suzama. Kad obuzme tuga i zavoli me tjegi, radost mi za ruga. Nadamo se da će i nova 2024. biti jednako raznolika kao što je bio i ovaj koncert kojim su se Vukovarci oprostili od stare 2023.
Iako je mnogima protekla u dobrom raspoloženju, druženju i zabavi, novogodišnja večer ponovno je pokazala kako će petarde, dokle god ih se može kupiti, djeci i dalje biti omiljeno pirotehničko sredstvo u prosincu. Nažalost, osim buke koja se ipak može podnijeti i razumjeti, stvari mogu završiti jako loše, što se sinoć u Ladimirevcima i dogodilo. U vikend naselju kod Ladimirevaca sinoć oko 23 sata prilikom nestručnog rukovanja s pirotehničkim sredstvima djetetu je eksplodirala petarda u ruci uslijed čega je došlo do ozljede šake. Dijete je hitno prevezeno u klinički bolnički centar Osijek gdje su mu konstatirane teške tjelesne ozljede. Stručno je zato izvješće policije koje, iako pruža sve informacije potrebne tisku i elektroničkim medijima, nikako ne može prenijeti što sada osjeća prije svega obitelj ozlijeđenog djeteta, a onda i misli i strahovi koje će proživjeti. Biće to skupa lekcija. Napominjemo kako kroz akciju Mir i dobro, tako i ovim putem da petarde nisu igračke. Stoga savjetujemo i roditelje da budu odgovorni, da upoznaju svoju djecu s opasnostima od pirotehnike jer ozljede mogu ostaviti ozbiljne posljedice. Iz policije nisu imali više podataka spremnih za podijeliti s javnosti, a koliko je zapravo nejasna priča oko zabrane petardi i njihovoj prodaji, i konačno kažnjavanje onih koji takve zakone krše, pokazao je odgovor na pitanje je li protiv roditelja podignuta kakva prijava i kakva je uopće praksa kada se ovakve teške situacije dogode. Ove godine još nismo imali tako nešto. Tako prošle? Mislim nekada, bilo kad? Pa evo, ja vam ne mogu dati te informacije jer akcija Mir i dobro još uvijek traje do 7. siječnja gdje ćemo imati statistiku od cijele godine. Pirotehnika jača od kategorije F1, pa tako i petarde, za razliku od drugih pirotehničkih sredstava, odnosno vatrometa, u potpunosti su zabranjene. No kao što su se građani diljem zemlje mogli uvjeriti tijekom prosinca, najčešće u parkovima oko škola i vrtića i po ulicama općenito, eksplozije su sastavni dio zvučne i mirisne slike. Iz novogodišnje noći vrijedi izdvojiti 18-godišnjaka bez svijesti koji je pronađen u Požegi oko 1 sat u noći te je umjesto kod kuće jutro dočekao u bolnici. U prometu su ozlijeđene dvije osobe na području županije, ukupno 4 nesreće s materijalnom štetom. S novom godinom uvijek dolaze i neke promjene, a jedna od njih je i prestanak jednogodišnjeg razdoblja dvojnog iskazivanja cijena u eurima i kunama. Nekima to će stvoriti dodatne teškoće jer i dalje sve preračunavaju u kune, dok drugi nemaju razloga za brigu jer su se, kažu, navikli na euro. Nova godina i nova novina u Hrvatskoj prestala je obveza dvojnog iskazivanja cijena u kunama i u eurima. Definitivni je to zbogom mnogima omiljenoj valuti kuni, ali ne i dobrodošlica euro jer je službeno u Hrvatskoj već punih godinu dana. Jeste li se vi uspjeli naviknuti na taj euro? Lako se na to naviknuti. Nije nikakvi problem. Jedno problem što ga ima malo i sve skupo, a navikni se na valutu, pa to nije. A mislim na te cijene koje su u euro? Cijene su poprilično otišle gore samo zbog tog promjene valute. Navikao sam se, nemam ih. Kako kažu, pare nisu problem, nema. Pa navikao sam se, mislim, normalno da mi fali ta kuna u onom smislu što si lakše primijetio nekako i da ti izlazi iz džepa ili ne. Ovo sve što se okreneš 10 eura u sekundi je tako. Ali dobro, navikao sam se, koliko imam, toliko trošim, ništa, nada. Je li još uvijek preračunavate? Ne, ne preračunavam od prvog dana kad smo na euro prešli, koliko je, toliko je. Ne mogu, i da preračunam i da ne preračunam, isto mi dođe. Mislim da će biti problem za ove stare ljude. Da, jer puno ljudi ima 70 godina koji ni dan danas ne mogu, kaže, evo sad baš pričamo o tome. Kaže, 2 eura nije ništa, nije ni 15 kuna, ali ako je 50 centi, ipak to je tipo kune, ali to puno znači ljudima starim. Puno to znači, bit će problem, 100%. Po meni je to trebalo odmah ukinuti. Odmah je trebalo prebaciti na euro. Šta, prije bi se ljudi navikli? Pa prije bi se ljudi navikli i prije bi bilo jednostavnije. Mm-hmm. Ovako ljude zbuni, ne znaju šta kupe, zavisi po kojem tečaju se obračunava. Po meni je bilo odmah bolje. Kako vi, jel vi preračunavate još u kune? Ne, odmah euro gledam i platim u euro i idemo dalje. Ipak ima još puno onih koji sve još preračunavaju u kune, pa će im snalaženje u trgovinama biti još kompliciranije, a strahuju i od novog lova u mutnom trgovaca koji bi mogli situaciju dodatno iskoristiti u svoju korist. U to su uvjereni i oni koji dok plaćaju više ne misle na kune. Apsolutno mislim da hoće. Ja, evo, dobio sam priliku da nešto kažem i ne mogu se nikako,
možda sam ja malo i sporiji, pa to ne svećam. Non stop se priča, to inflacija pada, a cijene gore. Ja ne znam što je onda uzrok tim cijenama ako inflacija pada. Kakva je poveznica te inflacije i cijena? Ne razumijem to. Oni su već digli cijene preko tog eura. Što je nekad bilo po eura, sad je euro. Ali su velike cijene na razliku u Njemačkoj. Recimo, ja radim u Njemačkoj. Jedna krema obična tu košta 6 eura, a gore je 2,5 eura, 3. Kako to? Pa ne znam ja kako to. A standard plaća jako malo. Često to slušamo, da su te cijene tamo za neke proizvode uistinu niže nego... Jako, jako. Evo ja baš gore putujem Minhen, Osijek, non stop. Ovdje kruh 2 eura, gore možeš kupiti za euro i po. Je li to iskorištavanje, je li to pohlepa trgovca? Jeste, i to velika. Na tržnici, dok je bila kuna, najjeftinije što se prodavalo tako neke za juhu i šta ja znam, je bilo 5 kuna, a sad je 5 eura. Znači, to nema nikakve veze ni sa strujom, ni sa plinom, s ničim. To jednostavno su iskoristili trgovci, digli cijene i šta da se radi. A šta mi tu ljudi možemo? Pa ne možemo ništa. Mislim, mi možemo ovako... Šta znam, protestirati, pričati vam tamo, ali tu ne možeš ništa. Možda se i može, ali samo u slučaju uređene države u kojoj je zakon ponude i potražnje jedini i najvažniji faktor ekonomske politike. U nastavku prvih ovogodišnjih vijesti jedna osječka silvestarska zanimljivost. Po 45. puta odigrana je nogometna utakmica u Osječkoj Dragonjskoj ulici između tamnošnjih stanara koji su tako i ovoga puta u zajedništvu ispratili staru godinu. Sučevim zviždukom krenula je još jedna silvestarska utakmica na igralištu iza zgrade u Dragonjskoj ulici. U igri jedni protiv drugih tamošnji stanari i prijatelji iz susjedstva. Stanujem u ovome naselju i došao sam da podržim ovu akciju, lijepu akciju koja zbližava ljude, zbližava susjede. I tako, evo, drago mi je što se to nastavlja već dugo godina i nadam se da će to tako trajati i trajati i da će se održavati. Sudjelujem u ovom već jedno 7-8 godina. Ovo je Dragonjska ulica, Dragonjsko naselje, znači tu se već stvarno dugi niz godina to održava. Svi susjedi se vesele o ovome. Evo ovako, ko što vidite, stvarno uvijek ima ljudi. Hvala Bogu, ovo je lijepo vrijeme sada. Stvarno mi je čast, zato što nije baš toliko da je to nešto često u nekim naseljima, kvartovima i slično. Tako da stvarno smatram da je ovo nešto posebno i da treba ovo stvarno održavati što više. Sve je krenulo 1978. godine i postalo tradicijom koja se nije prekidala ni za vrijeme Domovinskog rata. Mi smo došli na ideju kad smo uselili ovdje 78. godine, to su naši stanovi, vidim šesterokatnica, niko se niskim ne poznaje, ne pozdravlja. E mislim, vidim 2-3 sportmena, Jurić, Šebo i tako Šebešćan, jel? I ja njih pitam, ajmo dečki napraviti utakmicu, da se ljudi malo poslije utakmice upoznaju, jer i da će to biti malo drugčije. I to je tako krenulo, prvo Dragonjska 20, pa onda druga 16, pa šestica i Mirna i tako dalje. Sad je i Dravsko naselje i Filipovica, svi znaju za ovo, pa ko dođe igrati, mi smo počašćeni da ga uvažimo. Utakmica uvijek započinje u 15:15 na istome mjestu i jedinstvena je u Hrvatskoj, a vjerojatno i u svijetu, smatraju njezini organizatori. Kako vrijeme prolazi, mijenjaju se, kažu i generacije, pa sada igraju djeca, već i unuci prvih igrača. Sve uvijek završava druženjem koje im je izvrstan uvod u doček nove godine. Za obitelj Bašić u Osijeku 2024. godina donijela je najveću radost – bebu. Malena Mila, rođena nešto iza 5 sati ujutro, prva je Osječanka rođena u novoj godini, a po običaju prvo novorođenče i majku s darovima je obišao gradonačelnik. Biti prvi u nečemu, pa makar i kada je stvar ruke sudbine, znači ulazak u povijest. A ta sudbina htjela je da nakon prošlogodišnje prve bebe Davida iz obitelji Arambašić dobijemo Milu Bašić. Rođena je noćas, odnosno jutro su 5:10, Mila Bašić, 3,250, 51 cm dugačka, prirodni porod, vaginalno sve je bilo u redu, mama i beba su dobro. A jutro si ih je posjetio i gradonačelnik Ivan Radić.
Sve dobro prošlo, kažem. Je. Eto, još jednom čestitam na Mili, prekrasno ime. Hvala. Vi se dobro osjećate. Da. Čestitam ponosnim roditeljima, te naravno želim puno zdravlja i sreće. Grad Osijek od danas, od 1.1. podiže naknadu za novorođeno dijete na 350 eura, što je čak 30% više u odnosu na prošlu godinu, te smo u gradskom proračunu za tu namjenu izdvojili 350 tisuća eura. Također možemo biti ponosni na još jednu informaciju, a to je kako mi putem zahtjeva primamo za novorođeno dijete. U gradu Osijeku u prošloj godini smo zaprimili 784 zahtjeva, što je čak 56 zahtjeva više nego prethodne godine, i nadamo se da će i 2024. godina, kako je sada krenula, biti jednako uspješna kao i 2023. godina. Iako to roditelje malene Mile Joša, posebno nju samu, ne zanima, dobro je za znati kako grad ima svoje poticajne planove i za školarce i studente. Kroz razno razne programe i razne stipendije, za što i dižemo naknade, te evo, u želji da nam i 2024. godina bude jednako uspješna, vesela i sretna kao i njen početak, ja vas još jednom sve srdečno pozdravljam. Inače, u posljednjih 365 dana bilo je u Osječkoj bolnici 1835 poroda, gotovo 200 manje nego 2021. kada se činilo kako bi se trend pada novorođene djece u Osijeku mogao krenuti. Prvoga dana nove godine u Osijeku tradicija se nastavlja. Osječka sportska obitelj nije zakazala unatoč kiši i lošem vremenu. Osječani, sportaši i rekreativci odazvali su se u velikom broju i trčanjem oko mostova na najbolji način otvorili novu godinu, za koju žele da im svima bude zdrava i uspješna. Novogodišnja utrka lijepa je tradicija koju Osijek čuva i njeguje još od 1982. godine. Ponovno je glavni organizator utrke Gradski savez za sportsku rekreaciju Sport za sve Osijek, a novogodišnja utrka ujedno je i prva sportska manifestacija koja je zabilježena u 2024. godini, a ona je i posebna jer je ova godina odabrana s titulom Europske regije sporta. Zadovoljni smo, ovaj puta je bilo vrijeme tako, nismo znali hoće se kiša srušiti na nas ili neće, ali evo, izdržalo je vrijeme i svi oni koji su valjda imali malo sumnje, bili došli, ne došli, došli su. Tako da imamo oko 400 sudionika koji su nam se prijavili unaprijed online i još jedno 50 i malo više oni koji su u zadnji trenutak došli i prijavili na licu mjesta. Mislim da je ovo stvarno prekrasan način za ući u novu godinu, kao što smo rekli u najavama, trčećim korakom u novu. 41. tradicionalna novogodišnja utrka je nešto što evo otvaramo ovu godinu u kojoj je Osječko-baranjska županija i sa gradom Osijekom regija sporta, i mislim da je ovo jedna najljepša poruka da naši sugrađani u ovolikom broju iza nas otvaraju i ulaze u novu godinu na zdrav i sportski način. A pobjednik novogodišnje utrke, one glavne na 3200 metara, bio je i slavljenik od prošle godine, atletičar Brodske Marsonije Zrinoslav Kekez. Poker je suzati ok, malo je hladnije nego prošle godine. Lijepa utrka, volim ovdje doći i lijep trening za novu godinu. Koji je drugi put nastup i druga pobjeda? Nastupio sam više puta, ali mislim da mi druga ili treća pobjeda. Kako je s treninzima i natjecanjima? Kaži nešto o sebi, prošli rezultati u prošloj godini i u kojoj si utrci, u kojoj disciplini? Pa evo, inače mi najjača disciplina 5000 metara, gdje imam 15.46 rekord. I još bih izdvojio od prošle godine što sam nastupio reprezentaciji na prvenstvu Balkana u krosu u Bugarskoj. Bila je i prva godišnja aktivnost programa Zdravko je krenuo, a organizatori vole istaknuti kako Osječka novogodišnja utrka nema samo jednog pobjednika, nego onoliko koliko je kategorija bilo, a bilo ih je čak 18. Razni su tu sportaši Osijeka, ali i rekreativci koji trče na brojnim utrkama tijekom godine. Mislim da ovo je jedna jako lijepa tradicija koju grad Osijek ima i lijepo je ovako sportski ući u novu godinu. Jel ti bitan rezultat ili otrčat? Ne. Hoćeš pustiti nekome malo da te stigne? Nek me svi stignu što se mene tiče, za mene ovo ovako na slaganini. Trudim se biti redovit na ovoj utrci, klasično spremanje, dakle rekreacija i ništa više od toga.
To je istrčati bajsi sport. Naravno, jel, i ovo kao poslije nove godine lagano propuhivanje, jel, poslije novogodišnje, novogodišnje zabave. Rezultat nije neki, ovo je više revijalna utrka da se trkači među sobom čestitaju nove godine, požele sportske uspjehe u idućoj godini i to je to. Danas rezultat nikom nije bitan, svi su pobjednici. Bio je to još jedan najljepši sportski krug oko osječkih mostova. Osim onih najboljih na 3200 metara, tu su bili i trkači na 1100, 500 i 400 metara. Bitno je bilo sudjelovati. Bili su tu i djeca i vrtičarci u posebnim utrkama. Svi su adekvatno nagrađeni. A ta slika je samo dokaz kako je Osijek doista pravi sportski grad i kako je budućnost zdrava i svjetla i kako za sport u Osijeku straha nema. A kako nas vrijeme čeka na početku nove kalendarske, ali i radne godine, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja. Vjetar će biti slab do umjeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati između 1 i 4, a najviša dnevna od 10 do 13 Celzijevih stupnjeva. Utorak će u Osijeku i okolici biti promjenjiv uz izmjenu sunca i oblaka. Puhat će slab do umjeren, južni i jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 1 do 3, danju od 11 do 13 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti osrednje. U srijedu će biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni i zapadni. Temperatura zraka između 7 i 12 Celzijevih stupnjeva. Četvrtak donosi oblačnije i djelomično sunčana razdoblja i uglavnom suho vrijeme. Puhat će slab jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 3 do 7, danju od 10 do 13 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve, poštovani gledatelji, u prvim vijestima STV-a ove godine. Još jednom, želimo vam sve najbolje u novoj godini i zahvaljujemo se na pozornosti. Doviđenja.